Pa mi to već dugo vremena komuniciramo prema javnosti, dakle, da ćemo ući u parlamentarne izbore sa našim koalicijskim partnerima. Zbog toga što smo u proteklih 8 godina zajedničke suradnje uspostavili dobru, kvalitetnu komunikaciju, međusobno povjerenje i u proteklih 8 godina niti je bilo ucjena između koalicijskih partnera, već smo u dogovorno rješavali sva teška, izazovna pitanja i nikada nije dolazilo u pitanje funkcioniranje koalicije, što je onda omogućavalo i stabilnu vladu. Samo čvrsta i stabilna vlada je mogla poduzimati korake i rješavati projekte koje je poduzimala, kako bi Hrvatska danas, 8 godina nakon 2 mandata vlade Andreja Plenkovića, Hrvatska bila uređena država. I u svakom segmentu djelovanja hrvatskog društva ono je danas uređenije nego što je bilo prije 8 godina. Zahvaljujući tako našoj suradnji, mi idemo u ove izbore, najprije sa našim koalicijskim partnerima, na način da ćemo u pojedinim izbornim jedinicama koalirati i oni će biti na našoj listi, kao što je to već i bio ranije slučaj, a nakon završetka izbora i nakon što smo uvjereni da ćemo zadobiti po treći puta povjerenje naših sugrađana, uvjereni smo da ćemo moći ponovno formirati stabilnu vladajuću većinu koja će osigurati dobro funkcioniranje vlade u narednom mandatnom razdoblju. Je li to s vašim partnerima sve već dogovoreno, oni kažu da nije još? Pa bilo bi dobro da istaknete koji su to koalicijski partneri. Mi s njima naime svaki tjedan održavamo sastanke vladajuće većine. Sve što vam iznosim ovdje, pa i odluka o raspuštanju Sabora najkasnije s datumom 22. ožujka je iskomunicirana s njima i apsolutno smo dogovorno zajedno odredili datum kojega je sinoć nakon sjednice predsjedništva Hrvatske demokratske zajednice objavio predsjednik stranke i premijer Andrej Plenković. Dakle, sve što radimo, radimo prije svega na način da je uspostavljen potpuni konsenzus i dogovor unutar prije svega Hrvatske demokratske zajednice na svim stranačkim tijelima, a jasno da smo paralelno s time vodili razgovore i s našim koalicijskim partnerima koji su u potpunosti suglasni sa svime što sam vam rekao, a s njima, evo, surađujem gotovo svakodnevno. Što znači da će recimo gospodin Zekanović i gospodin Štromar biti na listama HDZ-a? Dakle, rekao sam da ćemo sa našim koalicijskim partnerima, pa prema tome i sa Hrvatskom narodnom strankom i Hrvatskom demokršćanskom strankom imati dogovore o i uspostaviti liste na kojima će biti i oni u kojoj jedinici, na kom mjestu, na listi, o tome ćemo kad se objave izbori, a do tada ćemo s njima nastaviti realizirati projekte koji su još uvijek u tijeku i u Saboru i u vladi. Kao što znate, očekuju nas glasovanje i rasprava i ovaj tjedan i idući tjedan o zakonskim prijedlozima koje smo rekli da ih moramo donijeti prije raspuštanja Sabora, kao što moramo donijeti i paket mjera kako bismo osigurali normalno funkcioniranje hrvatskog gospodarstva i kako bismo osigurali zajamčenu cijenu našim sugrađanima kada je u pitanju električna energija, kada je u pitanju plin, kada su u pitanju naftni derivati i kada je u pitanju briga o svim socijalno ugroženim građanima u Republici Hrvatskoj. Mi ćemo s tim paketom izići kad ovo sve što smo rekli i što nam je na rukama, ako tako mogu reći, i u Sabor i na vladi završimo. Sabor će, vladajuća će većina, donijeti odluku o raspuštanju Sabora, rekli smo najkasnije 22. ožujka. Uvjereni ste da ćete dobiti treći mandat, to znači da vas ne zabrinjava i predizborna okupljanja i okupnjavanja i na lijevo i na desno oporbene scene? Mi smo uvjereni da ćemo na temelju rezultata koje smo postigli, ako mi date vremena, njima ću rado i kad su u pitanju gospodarstvo i makroekonomski pokazatelji i kada je u pitanju rješavanje temeljne kapitalne
prometne infrastrukture. I kad je u pitanju briga o svim dijelovima hrvatskog društva, pa i o hrvatskim umirovljenicima, kada je u pitanju međunarodno etabliranje Republike Hrvatske, kada su u pitanju rješavanja identitetskih pitanja hrvatskog društva, hrvatskog naroda, da smo naše programe u potpunosti ispunili. Svjesni te činjenice da smo te projekte realizirali, da smo Hrvatsku učinili uređenijom državom i hrvatsko društvo boljim društvom nego što smo ga naslijedili, idemo mirno u izbornu utakmicu, uvjereni da ćemo po treći puta zadobiti povjerenje hrvatskih građana, koje će nam na temelju rezultata koje smo uspostavili te rezultate vrednovati i to će biti naš najveći legitimitet za izbor, za ulazak u ovu izbornu utakmicu. Oporba, kako hoće, njeno je pravo da nastupi na izborima kako želi, kako nam misli da je to najprikladnije. Mi smo prioritetno okrenuti sebi, vlastitim programima i vlastitim projektima i tim ćemo programom kojega ćemo napraviti ići u izbornu kampanju. Stigli su kritike iz oporbe da niste mogli naći ni jednu ženu da vam nosi jednu izbornu jedinicu. Pa oporba bi prije nego što takvu izjavu daje mogla malo se proći kroz projekte, kroz djelovanje Hrvatske demokratske zajednice. Pa bi valjda njima bilo jasno da je prva predsjednica jednog doma u Hrvatskom saboru dolazila iz redova Hrvatske demokratske zajednice. Pa bi možda znali da je prva premijerka došla iz redova Hrvatske demokratske zajednice. Pa bi možda onda još i znali da je prva žena na čelu države, predsjednica bila iz redova Hrvatske demokratske zajednice. Pa bi znali da je prva potpredsjednica komisije, Europske komisije, žena koja dolazi iz redova Hrvatske demokratske zajednice. Pa bi znali da je na čelu Vijeća Europe kao glavna tajnica opet bila žena iz redova Hrvatske demokratske zajednice. Dakle, puno prije nego što se oporba sjetila da postoje žene u hrvatskom društvu, Hrvatska demokratska zajednica je na najodgovarajućim mjestima imenovala upravo žene i mi postupamo uvijek načelom da vodimo računa kako ćemo se najbolje u datom trenutku postaviti. No, ocjenu o tome koliko i kako i koliko ima žena u Hrvatskoj demokratskoj zajednici ćemo reći kada objavimo 154 kandidata i kandidatkinje nakon što dostavimo i predamo liste Državnom izbornom povjerenstvu, kada ćemo pokazati koliko je doista žena na listama Hrvatske demokratske zajednice, pa bi bilo dobro da oporba to pričeka. Da budući 50% žena do sada niste to ispunili. Pa pazite, mi ne mjerimo oporbi što ona radi i na koji način postupa. Mi se vodimo načelom da napravimo ne liste koje će najbolje u određenom trenutku pokazati poziciju Hrvatske demokratske zajednice, naša promišljanja i koja će lista zadobiti povjerenje. Nastojat ćemo se jasno držati zakonskog okvira, ali ponavljam, neka oni brinu o svojim listama, mi ćemo o našima, a birači će reći čije su liste najbolje i čije su programi, koja stranka će zadobiti njihovo povjerenje. Hoću li na vas utjecati kritika takozvanog WhatsApp koja stiže iz Vijeća Europe? Oni su se osim na izmjene kaznenog zakona osvrnuli i na najavljen zakon o medijima, odnosno izmjene medijskog zakonodavstva u cjelini. Pa o tome smo već jako puno puta govorili. Mi s tim izmjenama kaznenog zakona ne idemo za tim da bi ušutkali medije u Hrvatskoj, dapače, to je pila naopako. Mi idemo za tim da se dio radnji koje provode tijela progona u Republici Hrvatskoj, dok su one tajna, dok su nejavna, da doista to tako i bude. I pri tome jasno kako bi omogućili tijelima progona da provode najbolje svoje aktivnosti na izvidima i istragama, ali kako bi omogućili i osobama koji su tim istragama obuhvaćeni pravo, ustavno pravo na najbolju obranu. I to je ono što, o čemu govorimo i čemu svjedočimo. I sve drugo što bi se pokušalo Hrvatskoj demokratskoj zajednici prebaciti da to radi iz razloga kako bi ušutkavala medije ili kako bi bilo što zataškavala, ne drži vodu, ne samo zbog toga što to nije točno, iskonski nije točno, nego što to rade i brojne druge
države, brojna druga demokratska društva, jer se nama čini da je to načelo u kojemu moramo poštivati osobu, omogućiti joj najbolje pravo na obranu, a ne da joj javnost presudi dok još niti nije upoznata on, niti njihovi odvjetnici sa onime zbog čega ih se praktično protiv njih provode izvidi. Ja mislim da je to sa aspekta demokratskog društva ljestvica koju bi trebali poštivati, a ne pokušavati prolaziti ispod nje kako bi se kroz interes javnosti provlačilo nešto što interes u javnosti nije. Koji je onda odgovor kritikama koje stižu iz Vijeća? Da donosimo zakon kojega su donijeli brojne demokratske države, da taj je zakon usuglašen sa državama koje imaju dužu demokraciju i način postupanja u kaznenim postupcima, a koji su kazneni postupci se određuju i definiraju kaznenim zakonima, koje su nadajuće bile uzor. Prema tome, ja ne mislim da mi izlazimo izvan tog okvira i to je nešto što mislim da je dobro i da treba podržati, a jasno, pri tome je apsolutno opravdan interes medija, interes novinara, da sve ono što se događa, jasno, razotkrivaju, ne bili omogućili jasno da i oni imaju svoju ulogu u društvu. Kako ste onda doživjeli, jer su vi osobno, kao potpredsjednik vlade, taj izvještaj Vijeća Europe? Pa rekao sam, ja taj izvještaj nisam iščitao, ono što pratim, prioritetno sam okrenuo svom djelokrugu rada u vladi, ali ono što kao član vlade pratim, a i kao potpredsjednik stranke, pratim od prvog dana, to je da